živi, sjećamo se žrtava ustaškog režima, ubijenih na ovom mjestu, pamteći i Srbe i Rađane koji su odvedali, obrnice Gline, a prije toga stigali iz Gline i ubijeni i pamtimo krave, Presvete Bogorodice koji je u tijeku Drugog svjetskog rata ovdje uništen, a ponovo tražimo vraćanje imena spomenika, jer je na ovom mjestu, kao što se vidi iza nas, postavljen spomen dom kao sjećanje na taj zločin Srbima, muškarcima i dječacima 1969. da bi 1995. bio preimenovan i dom danas nosi časno ime Hrvatskog doma koji ne treba biti na ovom mjestu. Jer je na ovom mjestu počinjen zločin, tu je ustaški režim i njegov pripadnici počinili zločin. Tako da smo danas ovdje okupljeni u sjećanju drugih žrtva. Već više od 10 godina tražimo povrat spomen doma, za sada bez uspjeha. A kako je ove godine bilo nekih koraka, spomenut ću da je HRT prikazao seriju Nezavisna država Hrvatska, da je u Zagrebu otkriven spomenik žrtvama holokausta i ustaškog režima, doživljavamo to kao neke važne korake protiv revizionizma. Mi živimo u periodu od više od 30 godina revizionizma i vrijeme je za razvijanje kulture sjećanja na sve žrtve, kako holokausta, tako genocida i samodaritena iz Drugog svjetskog rata i za pamćenje i ubijenih Židova i Srba i Roma i onih Hrvata koji su se pridružili partizanima i pružili otpor kako fašistima, tako nacistima i ustaškom režimu i izvojevali pobjedu i oslobođenje. Ovdje je pred spomenikom stajala spomen ploča. Već više od 10 godina tražimo da se ta spomen ploča vrati. To se još nije dogodilo, a ja vjerujem da će sada susret predsjedanju Republike Hrvatske Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust ipak biti političke volje, kako u gradu Glini, tako i na razini vladinih institucija Republike Hrvatske. Mislim da je vrijeme da se napravi taj korak i da se spomen dom opet zove spomen dom. Aleluja, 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 aleluja. Glumimaju mudrosti čelovjekoljom na sestro. Duši ratoji, na tjamo upovanije vozložišta. Tvorca i zizditelja i Boga našego. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu i njenje i prisnu.